Dobar dan, moje ime je Mihael Čudak i danas ćemo opet pričati o videoigricama, samo ovaj put ne samo o jednoj, nego o više njih. Ako niste pročitali titul, danas ću pričati o 5 igrica koje vi, luzeri, vjerojatno ne znate. Besiege. Besiege je vrlo jednostavna igrica o gradnji svog vozila ili građevine i rješavanja levela na različite načine. Igrica ima puno rješenja za svaki level, na primjer možete napraviti motor na vodeni pogon ili svastiku koja leti. Hearts of Iron 4 ili skraćeno HOI4. Hearts of Iron je vrlo jednostavna igrica o kontroliranju svoje države za vrijeme Drugog svjetskog rata. Super gledati svoju državu kako raste i dobija sve više teritorija i svaka država ima drugačiji gameplay i stil igranja. Ali to nije glavna stvar što je čini tako zanimljivom. Najbolja stvar kod te igrice zapravo čine su sami modovi. Ne kažem da su svi dobri, ali oni na vrhu su stvarno fantastični. Isto tako dobar dio igrice je upravo ovo. Vi idioti, vi muci, vi mene ne možete poraziti, ja imam Dražitića na vrhu, vojska mi je preko 20 milijuna vojnika. Dusk, naspram svoj grafici, je igrica napravljena u 2018. i upravo zato da izgleda i se igra ko starije igrice. Koliko god ružno izgledala, igrica je fantastična za igranje. Svaka oružje ima težinu prema sebi i osjeća se jako naspram neprijateljima. Neprijatelji su pogotovo svi originalni i zanimljivi za uništavanje. Igricu stvarno vrijedi odigrati bar jedanput i pogotovo Endless Mode koji je užasno zabavan. Moram isto tako reći, soundtrack je isto poprilično fantastičan za ovu igricu. Evo vam par sekundi gameplay. Undertale. Iskreno za Undertale neću staviti nikakvu snimku jer ne želim nikakve spoilere, ali ama baš nikakve za bilo kojeg igrača koji misli igrati. Igrica je stvarno fantastična i svaki igrač je doživio na svoj način. Igrica ima 3 različita kraja, ali svaka igra ima nešto drugačije od druge. Radio je samo jedan čovjek, Toby Fox. Igrica izgleda puno gore čak i od Duska, ali i dalje ima tu nekako izgled koji stvarno nekako izgleda zapravo dobro i paše uz takav tip igrice. Odigrajte igricu prije nego što saznate bilo što o njoj jer to stvarno uništi doživljaj. Preporučujem igricu jako puno, meni se užasno svidjela. Igrica broj 1 za koju niko ne zna, ali dalje predobra da se ne igra. Fallout New Vegas. Ne Fallout 3 ni Fallout 4, oni su već poprilično popularni, ali Fallout New Vegas malo ljudi zna, iako je jedna od najboljih Fallout igrica do sad. Ali Fallout New Vegas stvarno, vidi se razlike između njega i ostalih. Moja iskreno prva igrica je bila Fallout 3 i tek nakon njega sam igrao Fallout New Vegas. I dalje mi je Fallout 3 broj 1, ali kažem da puno mehanika u Fallout New Vegasu su poboljšali za razliku od Fallouta 3. Pogotovo sama pucačina u igrici. Igrica ima sve te likove koji se svi lagano zapamte i puno njih volite i mrzite iz puno razloga. Svaka misija ima drugačiju verziju rješavanja. Vi možete ići na krađu ili možete ići na poštenost. I umjesto karma sistema gdje imate pozitivno i negativno, ovdje su zapravo nadodanje što ljudi misle o vama u određenim factioni. U igrici ja mislim da ima 27 različitih factiona, grupa, i svaka od njih daje različite misije. Jer doslovce jedanput možete odigrati igricu tako što radite sve pošteno svima, pomažete i sve lijepo, a u drugom trenutku kad opet igrate možete sve pobiti. Doslovce svijet je vaš. Isto tako i kao i HOI4, modovi su jako velika stvar. Pogotovo sa grafikom. Ima toliko grafičkih modova da je to nevjerovatno. Postoje modovi koji potpuno preokrene igricu, naprave nešto potpuno drugačije od nje, tako da uvijek možete ispočetka odigrati tu igricu. Igricu sam već odigrao 4 puta i svaki put mi je bilo novo doživljavanje igrice. Prvi put kad odigrate ne shvatite toliko stvari jer se više fokusirate na glavni quest. Igrica ima fantastičnu priču naći lika koji vas je upucao u glavu. Fantastične likove i stvarno jedna je od najunderratedanih igrica do sad. Igrica možda je kao velika pustinja, ali to zapravo je poanta i što čini igricu jako specijalnom i drugačijom od drugih. Igricu stvarno svi ljubitelji FPS-a i priča moraju odigrati jer predobra je da se preskoči.
I sada sve što sam rekao u ovom videu možete baciti ravno kroz prozor, jer svih 5 mjesta zauzima Super Mario! Mario nije toliko dobra igra. Niko ne voli Super Mario.